Moje ime je Ivona Vlašić, ja sam studirala slikarstvo u Grazu, Austriji, živim u Dubrovniku i bavim se slikarstvom i video umjetnošću već zadnjih 20-ak godina i sad se predstavljam ovom izložbom u studiju LED 777 Božidara Jurjevića. Izložba se zove Erase Empty Place for a New Message 2012. Taj naslov izbriši prazno i mjesto za novu poruku kod ovog rada ovdje u Uvali Lapad je uzrokovanom nekim vremenskim promjenama, nekom maglom koja se dogodi nekad i koja izbriše taj otok, izbriše grebene, i to je kod ovog rada nekako ima neku ljepotu, ima nešto čarobno, ima nešto vječno, i onda opet pojava tog otoka nakon nekog vremena, to je lijepo nekako. Zato sam htjela to snimiti. A kod ovog drugog rada, onda sam uklopila ovaj drugi rad između ribnjaka, gdje je nekako jedan ribnjak je još uvijek tamo gdje jesi, još uvijek je to jedan vrt lijepi kakav je uvijek bio, a drugi je negdje u petom mjesecu ove godine skroz, možemo reći, izbrisan. I sad nekako, ja ne znam, ali očekujemo tu neku novu poruku, kakva god ona bila. Svaki dan smo nekako svjedoci toga da neko koga smo prije poznavali je nekako više nije tu, preselili su se negdje, otputovali, ostanu te prazne kuće, i onda sad još nekako čudnije da te neke prazne kuće jednostavno u jedan dan nestanu, jednostavno ih neko izbriše, sruši ih i nema ih više, kao da nikad nisu postojale. Sve te neke uspomene, neki ti dijelovi grada koji budu izbrisani, kao da nikad nekako tu nisu bili. U nekom kontekstu, u nekom, sigurno neke stvari su dobre. Ja nisam u stvari protiv tog nekog progresa i tog nekog nečeg novog, ali mislim da bi to nešto novo trebalo biti promišljeno, i mislim da ne bi nužno trebali izbrisati sve da bi nastalo nešto novo. Mislim da postoji mjesto za nešto novo, da ne mora nužno biti tako nekako baš to brisanje tog prostora. Ne znam, meni se čini da to nešto što nestane, da je ostalo samo jedan prazni prostor. Prazni prostor kao ovdje kod ovih grebena, samo što znamo da tu dolazi do nekog povratka. Ovdje je ostao samo prazni prostor, ništa. Ja ne vidim ništa. Cijeli grad je u biti, cijela priča je takva, mada vizualno u stvari ne ostaje ništa, ali ostaje isto kao grad. Grad pomalo nestaje, grad nam pomalo nekako, čini mi se, svaki dan pomalo izmiče taj grad kakav smo mi znali, ali ipak ostaju ljudi, grad ostaje u ljudima. Ja se nadam da ipak nekako da to negdje mora stati, da nekako negdje se mora početi promišljati i raditi nešto da ipak ovaj grad ostane nekako nešto, barem donekle što je bio. Mislim, nekad imam osjećaj kad bi se sad
stalo sa svim tim i počelo promišljati kako bi to trebalo izgledati, što raditi da bi još uvijek bilo dobro, kad bi se sad stalo. Pa mislim da svi ljudi, svaki čovjek sigurno razmišlja o tom prostoru i da svaki čovjek sigurno ima nešto za reći, da svaki čovjek ima neko svoje mišljenje o tome i da bi nekako trebalo raditi na tome da to mišljenje građana ipak bude negdje, da ima nekog smisla, da se može negdje reći, da može promijeniti neke stvari. Mislim, može, to se i pokazalo u praksi, da se nešto ipak može mijenjati, ali mislim da na tome treba raditi. Mislim da većina možda ljudi sigurno razmišlja na neki sličan način i sigurno ne misli da to što se događa je lijepo ili da je to potrebno ili tako, ali mislim da ljudi možda još nisu navikli da mogu negdje stvari ipak promijeniti, da negdje mogu ipak doći, da negdje, mislim da se dosta radi na tome, ali mislim da ljudi još nisu svjesni toga koliko jedan čovjek u stvari u nekoj, kad se jedan po jedan čovjek kad stvori neku grupu, ipak može neke stvari mijenjati. Mislim da ipak može dići svoj glas i da svaki glas je sigurno vrijedan i svako mišljenje je sigurno vrijedno. Mislim da je to naš grad i da svaki čovjek bi trebao imati neko svoje mišljenje o tome. Pa mislim da bi se ljude trebalo motivirati na taj način da nešto što se ima dogoditi se puno prije možda treba o tome razgovarati, tako da uopće ne bi došlo do tog nekog rušenja tih nekih prostora, rušenja tog platana, rušenja tog ribnjaka, da bi možda prije trebalo biti, da bi trebalo biti upoznat, da bi trebalo biti više javno to što će se dogoditi, tako da bi ljudi prije znali, tako da bi mogli zaustaviti i imati svoje mišljenje o tome prije nego što se to dogodi. Svi vide kad se počne rušiti i u tom trenutku svak promisli ajme što je ovo, ajme treba reagirati, ali kad bi znali prije što će se dogoditi, vjerujem da bi ljudi ipak reagirali i mogli to zaustaviti, jer većina stvari se u stvari događa baš zbog tog jednog momenta gdje se može to raditi. Sad ćemo to ujutro, počet ćemo u 7 i mi ćemo to u stvari napraviti i onda je više kasno. Kad se dogodi, toga više nema. Ja vjerujem da se u stvari puno stvari može spasiti. Vjerujem da se puno dobrih stvari dogodilo što se tiče ljudi u zadnjih par godina gdje su ljudi reagirali i ipak neke stvari zaustavili. Mislim da se svi mi još moramo naučiti što je to u stvari protestirati, što je to u stvari nešto zaustaviti. Mislim da uvijek se priključuje sve više i više ljudi i mislim da je to dobro, mislim da je to mislim da je to pokrenulo jednu stvar koja je sad nekako isto tako krenula kao i ova druga strana, to rušenje. Mislim da je to isto tako krenulo i mislim da se tu stvari isto razvijaju. Mislim da je to isto neki progres.